šta ako zapravo uspiješ? U našem Impact Inkubatoru ponekad čujem strahove na temu šta ako ne uspijem, šta ako propadnem i tako dalje. Nemoj da te plaše kritike ljudi koji nikad u životu nisu pokrenuli nešto svoje. A ako nešto krene po zlu, moje mišljenje je da će tada biti pametniji za jedno iskustvo koje će ti možda pomoći da sljedeći put bude bolje. Ako usvojiš ovakav način razmišljanja, tvoje šanse za uspjeh će se značajno povećati, jer će značajno smanjiti troškove razvoja biznis ideje, a uvijek lako možeš odustati ako brojevi ne pokažu potencijal. Evo za kraj još jednom u skraćenoj verziji o ključnim elementima na temu kako sa što manje novca, što uspješnije pokrenuti biznis. Gledaj da si konstantno ili što češće u kontaktu sa budućim klijentima. Klijenti su ključ uspjeha. Pod 1. Pod 2. Pretpostavke su opasne. Testiraj ih i prije registracije biznisa. Pod 3. Ostvari svoje prve prodaje i prije registracije biznisa. Pod 4. Fokusiraj se na najkraće moguće cikluse, sjecalnih šoljica i probaj raditi u ciklusima od 12, a ne 720 kombinacija. Pod 5. Čak i kada imaš novac za investiciju na računu, pokušaj što više stvari pokrenuti bez ili sa što manje troškova. Pitaj za uslugu, traži besplatna rješenja i pozajmi dogovor kompenzaciju. Pod 6. Pare na opremu i slično troši samo ukoliko postoji jasan link između troška nabave i zarade koju će ta oprema donijeti u kratkom ciklusu, ne u dugom, u kratkom ciklusu. U startupu opcija iznajmljivanja ili pozajmljivanja je najčešće i najjeftinija opcija, iako se čini skuplja na prvi pogled. Pazi koje ugovore o radu zaključuješ. Poštuj i budi fair prema radnicima, ali plaćaj po učinku gdje god možeš. Biznis registruj tek onda kada prodajom potvrdiš da će ti kupci robu platiti po cijeni koja je tebi profitabilna. I za kraj, važno je da se zapitaš i šta ako uspiješ. Šta ako tvoj startup u relativno kratkom vremenu dostigne značajne financijske rezultate. Ukoliko brojevi pokazuju potencijal, lijepe zarade, onda si na uzbudljivom putu da postaneš svoj šef ili šefica i imat ćeš priliku bitno naprijediti živote svoje porodice, sebe i živote tvojih radnika. U društvenim biznisima dodatno ćeš brinuti o prirodi, o široj društvenoj zajednici itd. Za to nije vrijedno malo truda i malo rizika. Ja mislim da jeste. A ako ti bilo gdje zapne, baš bukvalno bilo gdje, piši nam u lanac.pro. Bez obzira da li tvoj biznis pokrećeš samostalno ili u Mozaikovom Impact Inkubatoru, mi ti najiskrenije želimo pomoći i bit ćemo sretni da u loncu s nama jednog dana podijeliš svoju ličnu priču o tome kako si sa malo para uspješno pokrenula svoj biznis. Eto ga, hvala ti na pažnji i sretno.